Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pravim krašuljke, poznate i jako ukusne keksiće koje je zaista teško prestati jesti jednom kad ih se krene grickati. Budući da su vrlo jednostavni, bit će odlični za svaku prigodu, pa tako i izvrstan izbor ako u zadnji čas trebate napraviti nešto fino za predstojeći Božić. U širu posudu stavit ćemo 250 g margarina narezanog na kockice, zajedno sa 200 g šećera i sve umjesiti da se šećer poveže s margarinom. Zatim treba dodati 3 cijela jaja i sve dobro promiješati s vilicom. Ubacit ću i 550 g oštrog brašna i jedan prašak za pecivo. Odmah dodajem i 200 g nasjeckane čokolade za kuhanje, pa ću sve dobro ručno umjesiti u tijesto. Žlicom ćemo uzimati dio tijesta i među dlanovima napraviti kuglicu. Zatim kuglicu među dlanovima treba lagano spljoštiti da se dobije prepoznatljivi izgled krašuljka. Stavljamo ih u protvan pokriven papirom za pečenje. Svakako pazite da između postoji razmak jer će keksići narasti tijekom pečenja. Krašuljci se peku u zagrijanoj pečnici na 180 stupnjeva 15 minuta. Nakon pečenja izvadit ćemo keksiće na rešetku i pustiti da se ohlade na sobnu temperaturu, budući da su dosta krhki dok su još topli. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i zapratite nas, te ne zaboravite stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte u pisanim verzijama potražite na web stranici receptura.com. Bye!